kojima i 36.000 ljudi na kojima se pasta javlja uredni Hrvatskog radio Vukovara Siniša Glavašević. U meni živi jaka tuga i vol, zbog Vukovara grada udaram šakom u stol. Jer došao je i taj dan, 18. studeni, kada se tuga i bol probude u meni. I onda kad se sjetim svih tih tužnih Vukovaraca, sve te djece, svih tih ljudi i tih staraca, koji su prije rata bili Vukovarci, a sad se samo tužni pogled na tu sliku baci. Jer njih više nema, da s nama ovdje stoje, jer tužne majke još traže sinove svoje. Jer su Vukovarci svoje živote dali, jer su 91. ovdje hrabro pali. Zato im zahvaljujem, još uvijek su heroji i samo za njih križ na Dunavu stoji. U meni se stalno ova uspomena budi, svakog studenoga ovdje sve više ljudi. A sad repom za njih želim da me čuju, da li oni znaju da nas drugi pljuju. Al ovo je za nas jako tužna uspomena i za njih naša počast uvijek bit će spremna. I hvala Bogu, Vukovar nam ponovno blista, nakon toliko godina bol je još uvijek ista. Sad za pad grada ko za Vodotoranj znaju, jer heroji se nikad ne zaboravljaju. Nijedan grad u Hrvatskom nije dao više za nezavisnost Hrvatskom. Niti jedan grad nije sa manjom vojnom silom obranio veću korist. Ovo je jedno što više od 70. koja zadire da moće. Ali ovoga grada, početi su još neko vrijeme za ozbiljni svjedoci ovoga rata. U ovom trenutku, društveni demokovarski novci se na koji su već dugo padali granate i mine, kriju 450 radnika. Nemojte mi to otići! Bili u progonstvu, bili žedni i gladni, nismo bili na svom, bili bjedni i jadni. Izgubili smo voljene, cijeli grad i kuće, ali ljubav prema Vukovaru sve nas nazad vuče. Pucalo se svugdje, padale su granate, u glavi još je sjećanje na sve te dane ratne. A kad je završio rat, prizor izgledao je ružno, ničeg nije bilo, postalo je jako tužno. Vukovar je bio lijep, svugdje raso cvijeće, a sad se svakim danom njima pale svijeće. Grad se polako vraća, dosta tog se obnovilo, ono šta se desilo nikad se ne ponovilo. Al pas grada mi nikad neće izaći iz glave, ponos na pustinske štakure i žute mrave. Ljubav prema gradu čuvali su svojim srcima i sloboda ovog grada bila je njima u mislima. Borili se za nas da bi ostali mi živi, nije bilo lako, bili su to dani sivi. Neki su preživjeli, a mnogi još su nestali, njihovi bližnji nisu ih tražiti prestali. Za sve Vukovarce koliko god vas ima, ova je pjesma posvećena vama svima. I hvala dragom Bogu što je spasio sve nas, što smo i danas ovdje dočekali spas. Na grad su bacane zapaljive bombe, navrata od čega je u samoj bolnici bilo dva požara. Kod boratnih civila koje je Hrvatska ostavila tako galantno velikosrpskim željama, vlada veliko umrženje. Možda će sljedeći sati sa 15.000 još živih majki, staraca, bolesnih i nemoćnih biti bolji. Javlja uredni Hrvatskog radio Vukovara Siniša Glavašević.